S nama je Maja Blumenštajn koja će nam kazati zašto bi danas uopće itko htio raditi u medijima. Pa da, dobro pitanje. Mislim da je trenutak u svakom slučaju pogođen. Mislim da smo svi svjesni da su mediji danas i ljudi prvenstveno koji rade u medijima izloženi raznim pritiscima, od pogrdnih naziva novinari do pritisaka velikih tech kompanija, stalnih promjena algoritama, stalnih internih očekivanja da uvijek isporučuju više toga i da to bude još bolje, prijetnje da će nas zamijeniti umjetna inteligencija i ostalo. Tako da evo, nekako danas bih htjela iskoristiti priliku da podsjetim na neke projekte koje zaista ne bi bilo moguće realizirati, ne bez ljudi u medijima, nego bez njihovog entuzijazma, bez njihovog stvarno emotivnog, osobnog i iskrenog zalaganja za teme koje su uistinu bitne da ih svi dobiju i da ih svi čuju. Eto, to bi ukratko bilo sukus mojeg današnjeg predavanja.